Iskustva imam dosta, ali nikad dovoljno. Ovo je posao gdje nikad nisi siguran koliko imaš iskustva. Svaka godina je nešto novo. Vino je živa tvar i tu nikad nisi siguran šta imaš, dok god se nije popilo. Što se tiče razgovora sa ministrom bez obzira da je neko, svi znaju kako je ovdje. Tome, oni sam trebaju zasukati rukave i ja kažem, jedva čekam da dođe taj neko ko će lupu šakom u stol reći, pa čekajte, pa ajmo, možemo, i još uvijek možemo. Bez obzira koliko smo iscrpljeni svi. Da vi možete lupiti šakom u stol, što bi to napravili, evo, par poteza. Ja sam i za sebe nezgodna. Ne znam kako bi bilo, bolje ne. Ali promjena treba sad. Čujete, mi čekamo promjene već predugo. Bojim se da smo na kraju snaga čekajući promjene. Da i osjetimo stvarno. Ne žalimo se ni raditi ni ništa, samo da znamo da smo radili. Puno se može popraviti, još uvijek se puno može popraviti, sami možemo puno popraviti, a gdje još ako će nam ovi iz Europe s tim fondovima pomoći? Puno i možemo se za par godina puno pomoći naprijed. Pa ja sam zadovoljna sa svojim radom i onom što sam postigla za ovo, recimo, kratko vrijeme. Jer, pazite, ovo što smo ja i moja obitelj, sama nisam, bez obitelji ne možeš, mislim, to je ono kao i u Italiji. Bez obitelji nema ništa, džabe svega. Puno, jer kad gledamo povijest, inače vinarstva kod nas je ona prekinuta jednom Jugoslavijom pa drugom Jugoslavijom. Mi smo tek 85. 6. dobili priliku ponovo ići u vinarstvo. Ja? Vinogradarstvo smo imali, vinarstvo nismo. Bilo je zabranjeno nama proizvoditi vino i ići na tržište. Tad je krenulo, znači nakon dugog niza pauze. Ali kad gledate povijest, francuske povijest vinogradarstva, pa ovo što ja imam, recimo to su gradile tri generacije. Ovo. Znači da smo puno napravili, bez obzira puno smo napravili. Nije završeno, nije ono što želim, ali dobro, čovjek ne smije biti, ako je čovjek znači zadovoljan, pa šta, kraj života ili ne znam šta, ili znaš, čovjek uvijek teži nečem više bolje i kvalitetnije i mislim da je to u svakom jednom normalnom čovjeku da teži ka tome. Ali da sam zadovoljna, pa jesam. Jesam, zadovoljna sam. Zadovoljna sam, ali sam na kraju snaga. Financijski i fizički. I volila bi nekog zaposliti, ali ne možeš više sam toliko. Ne volila, već bi trebala. Ali financijski, ja ću svakom pomoći što mogu, ali možemo se pomoći 1, 2, 3 dana. Ali ne može mi neko cijelu godinu raditi pomoć. Znači moraš mu platiti, a ja nisam sigurna ni da ću ja moći imati plaću, a kamo li da, ja? Tako da radiš malo previše. Iako radi svoj posao i teži ka uspjehu, postoje neke prepreke koje oduzimaju vrijeme svakome tko pokuša biti ravnopravan prema državnim obvezama i obvezama koje posao zahtjeva. Pa sad više, ljubav nestaje koju svemu. Svaka vrst ljubav se pomalo... Da, ovo je još uvijek lijep posao, bez obzira, samo su nas previše opteretili papirologijom. To je strašno, pa pazite, ja imam svaka 2-3 mjeseca neki obrazac popunjavati, predavati, a tog imaš more, tog za stalno nešto moraš prijavljivati, obrazlagati, ne znam, previše papirologije. Ako još nešto trebaš ovako raditi, to ili novo vino da imaš novu sortu, pa to je opet papirologija, pa stalno imaš papirologiju. A imamo onu karticu, daj, Austrija sa karticom, dobio si, obrtnik si, vinogradar si, vinar si, ne znam to, za zašto, s tom karticom kao osobno, sve rješavaš. Znači, zna se koliko se može imati i zna se ako je loša godina da ti ne možeš imati. Ja? Prema tome, to nije nešto novo, to je nešto od kako postoji vinograd, od kako postoji čovjek. To su količine koje se lako kontroliraju. Zato ne vidim, uopće ne vidim razlog ove papirologije silne. Recimo ja po noći radim, ja kad šaljem mailom ili računaj sve u 1-2 sata noći. Preko dana ne stigneš. No? Previše je posla. Previše je posla zato što ne možeš, ne usudim se nikog, ne usudim se nikog zaposliti. Ali ništa ju ne može spriječiti da se ne nastavi boriti, jer ovo sve što ima zapravo i jest jedan veliki uspjeh.